Dragi naši, dobrodošli u drugi katolički video mjesec kolovoza. A sad vas prepuštam svojoj supruzi. Kao što je rečeno, evo danas se spominjemo blagdana Svete Edith Stein, odnosno Benedikte, Terezije Benedikte od Križa, koja je bila mučenica i kršćanska svetica. Znači, Isus zaštitnica Europe, redovnica karmeličanka, doktorica znanosti na području filozofije, žrtva nacističkih progona Židova. Znači, ona je pogubljena u plinskoj komori. Između ostalog da vam to kažem. Evo životopis. Mladost i obrazovanje. Edith Stein, redovničko ime Terezija Benedikta od Križa, rođena je u ortodoksnoj židovskoj obitelji. Već je u 15. godini izgubila vjeru i postala ateist. Godine 1911. počela je slušati predavanja iz germanistike i filozofije na sveučilištu svoga rodnog mjesta Wroclawa, a posebno ju je zanimala filozofija, u njoj je mislila na istinu, za kojom je u duši čeznula. Godine 1913. prešla je na sveučilište u Göttingen. Kako bi slušala predavanja Edmunda Husserla, začetnika fenomenologije. Husserl je također bio Židov, ali obraćenik na protestantizam, dobitnik Nobelove nagrade na području filozofije. Edith je u Göttingen kako bi slijedila čovjeka, izabrao je Göttingen kako bi sjedila čovjeka koji se s pravom nazivao najvećim živućim filozofom. Edith je u Göttingenu živjela uobičajenim studentskim životom. U kolovozu 1916. položila je doktorski ispit iz filozofije summa cum laude, a iste godine u listopadu postala Husserlova asistentica. Ispričavam se ako krivo pročitam prezime jer mi je nepoznato, pa ispričavam se unaprijed. U međuvremenu Prvi svjetski rat uzima stotine tisuća žrtava. Među žrtvama je bio i njezin prijatelj Adolf Reinach, koji ju je upoznao s Husserlom. Edith je otputovala do njegove udovice. To je bio njen prvi susret s križem. Bio je to moj prvi susret s križem i snagom Boga, koju on udjeljuje onima koji ga primaju i nose. Prvi put sam ugledala crkvu otkupljenih kršćana. U njezinoj pobjedi nad poraznom smrću. Bio je to početak pada moje nevjere. Židovstvo je izbljedjelo, a kršćanstvo zasjelo. Kristo je tajstvo križa. Obraćanje na kršćanstvo. Ta filozofija bez filozofske problematike, bez metafizike, nije mogla zadovoljiti težnju Edith Stein za apsolutnim. U Friburgu je se upoznala s Husserlovim učenicom Hedvigom Konrad Martius. Kod nje je često provodila jedan dio svojih praznika. Tako i ljeto 1921. godine. Jedne večeri kada je bila sama, uzela je iz prijateljčine biblioteke Život Svete Terezije Avilske. Navodim, počela sam čitati, bila sam odmah očarana i nisam prestala dok nisam došla do kraja. Kad sam zatvorila knjigu, rekla sam sama sebi, to je istina. Sutradan je kupila katolički katekizam i rimski misal. Na Novu godinu 1922. primila je sveto krštenje i uzela ime Tereza, Hedviga, te je otišla u Bratislavu da priopći majci svoj prijelaz na katoličku vjeru. Kleknula je pred nju i rekla jednostavno, majko, ja sam katolkinja. Učinak tih riječi bio je potresan. Prijelaz Edith na katoličku vjeru značio je za gospođu Stein duhovno otuđenje
koje je neminovno imalo napustiti nastupiti između nje i njene kćeri. Ali poznavajući beskompromisni karakter Editin, uvidjela je da su svi prigovori i ljutnja uzaludni. Prekrila lice rukama i počela plakati. Plakala je i Edit. Nježno je ljubila svoju majku i žao je bilo zadavati joj bol. Znala je da će od sada ona i majka biti dva svijeta koji se nikad neće moći razumjeti. Ipak nije došlo do potpunog prekida između Edit i njezine majke. Redovnički život, mučeništvo i smrt. Godine 1933. ušla je u karmeličanski samostan u Kelnu i uzela ime sestre Terezije Benedikta od Križa. Bila je profesorica na pedagoškom institutu u Mensteru. Pisala je knjige o katoličkoj filozofiji 5 godina kasnije, bježe pred nacistima u Nizozemsku, odakle je 1942. deportirana u nacistički koncentracijski logor Auschwitz, gdje je ubijena iste godine. Dijela Edith Stein dostupna u hrvatskom prijevodu Misterij Božića. Znanost Križa, studija o Ivanu od Križa. Žena, njezina zadaća po naravi i milosti. I života jedne židovske obitelji. I misli. Štovanje. Papa Ivan Pavao II. Proglasio Edith Stein blaženom 1. svibnja 1987. svetom 11. listopada 1998. a 1. listopada 1999. su zaštitnicama Europe zajedno sa svetom Brigitom i svetom Katarinom Sijanskom. Spomenan je 9. kolovoza. Medicinski neobjašnjivo ozdravljenje na temelju kojega je proglašena svetom vezana je u stada dvojipogodišnju Terezu Benediktu McCarthy, koja je u ožujku 87. popila veliku dozu lijeka za gripu, Tilenola, i onesvijestila se. Hitno je odvezena u bolnicu. Kardinal Kissinger, kako se izgovaram, u Borkatu, gdje je u krvi otkrivena 16 puta veća količina acetaminofena od dopuštene, a jetra su zbog odteknuća bila 5 puta veća nego li u normalnom stanju. Prebačena je u Manchestersku opću bolnicu u Bostonu i podvrgnuta intenzivnoj terapiji. Dana 24. ožujka 1987. zdravstveno se stanje iznenada počelo popravljati, te 5. stanja djevojčica otpuštena zdrava iz bolnice. U pretragama provedenim 5 godina kasnije nisu bili otkriveni nikakvi tragovi trovanja organizma. Tijekom njezina boravka u bolnici, roditelji i prijatelji molili su Stein zagovor po čim je redovničkom imenu djevojčica i dobila ime. Na hrvatskom jeziku objavljena su 2 životopisa svete Terezije Benedikte od Križa. Prijevod knjige Edith Stein, velika žena našeg stoljeća, i Edith Stein, životopis dokumentima i slikama hrvatskog franjevca Marija Crvenke. Evo, dragi naši, to bi ukratko bilo to o svetoj Edith Stein. Ako vas da li nešto zanima ili možda neku knjigu nađite u knjižnici ili negdje, raspitajte se. Evo, to je to. Eto, dragi naši, dobrodošli u Eko obitelj. Evo našeg Svintića malog s nama, sad u ovom kratkom šortu. I evo, mala mi je nahranjen, poslučen, sve što ide, da beba bude sretna i vesela. Tako je, i s nama je od danas na kanalu, još će biti starih videa, ali nema veze, ali novi videi idu van sa ovim tu predivnim. Danas je 9.6. datom govorim, da se zna kad je mali. Da smo za... Da, čekaj, 8.7. je bio... Da, 9. Danas je 9.6.
i od, Bože, 9.7. i od danas, nadam se, nama je pozdrav.